Dobar dan, danas ćemo govoriti o kutu dviju ravnina. Pogledajmo prvo fotografiju električnih stupova na slici. U kakvom je međusobnom odnosu pravac na kojem leži električni stup, primjerice ovaj, i ravnina zemlje? Pa mislim da je ovdje jasno da ovaj pravac probada ravninu zemlje, to je sigurno, čak bi rekli da je okomit. U kakvom su međusobnom odnosu pravci na kojima leže električni stupovi, dakle ovi tu pravci, pa možda nije baš idealno, ali mislim da bi mogli reći da su paralelni. Dakle, nekako nam je intuitivno jasno što to znači da su pravci u prostoru paralelni, što to znači da pravac probada ravninu, što bi značila ta okomitost, ali mi to sve moramo malo preciznije definirati. Dakle, kakav uopće može biti međusobno položaj pravca i ravnine? O tome smo već pričali. Pravac može biti usporedan s ravninom, može ležati u njoj ili je probadati. E sad, ono što je nama današnja tema, to je u slučaju da pravac zaista probada ravninu, pod kojim kutom ju sječe i kako ćemo definirati taj kut između pravca i ravnine za početak. Da vidimo prvo što znači da su pravac i ravnina okomiti. Pravac P okomit je na ravninu Pi ako je okomit na svaki od pravaca koji leže u toj ravnini i koji prolaze sjecištem pravca i te ravnine. Što je dovoljan uvjet da bismo mogli zaključiti da je pravac okomit na ravninu? Dakle, ovo da on mora biti okomit na svaki pravac koji prolazi točkicom T nam je malo previše. Mi bi htjeli naravno dobiti nešto manji uvjet iz kojeg bi onda to mogli zaključiti. Pa da vidimo. Recimo, ako je pravac okomit na jedan pravac ravnine koji prolazi tim presjecištem, evo vidimo ovdje pravac P, jedan pravac, zaista je pravi kut između, to ne znači da je pravac okomit na cijelu ravninu, evo ovdje to lijepo vidimo sa slikice. Dakle, nije nam dovoljan biti okomit na jedan pravac kroz sjecište. No međutim, ako pronađemo dva pravca takva da je naš pravac, da prolaze sjecištem i da je naš pravac na njih okomit, tada možemo zaključiti da je zaista pravac P okomit na ravninu. Dakle, ako je pravac P okomit na barem dva pravca ravnine, okomit je na sve druge pravce te ravnine. To nam je bio samo uvod da možemo govoriti o međusobnom položaju dviju ravnina. Promotrimo fotografiju sobe. U kakvom su međusobnom odnosu ravnina poda i ravnina stropa ove sobe? Mislim da je jasno da je riječ o paralelnim ravninama. U kakvom su međusobnom odnosu ravnina poda i ravnina zida u kojem je prolaz između soba? Dakle, pod i ova ovdje ravnina gdje je prolaz. Slažemo se da su ravnine okomite. U kakvom su međusobnom odnosu ravnina zida na kojem je prozor, dakle ovoga, i ravnina zida u kojem je prolaz? Pa također su okomite, ali tako? Pretpostavljamo da je ovdje pravi kut u sobi. U kakvom su međusobnom odnosu ravnine zidova na kojima su prozori? Dakle, ova ravnina i ova ovdje. Te dvije ravnine se podudaraju. Dakle, opet intuitivno nam je jasno što znači da su dvije ravnine okomite, što bi značilo da se podudaraju, a što da su okomite, a što da su paralelne. Idemo sad konačno definirati kut između dviju ravnina. Dakle, kad su nam zadane dvije ravnine alfa i beta, prvo što ćemo raditi je uočiti pravac P koji je njihova presječnica. Kada smo našli njihovu presječnicu, tada ćemo u promatranim ravninama naći dva pravca takva da su okomiti na presječnicu. Dakle, Q je pravac ravnine alfa okomit na P, a R je pravac ravnine beta okomit na P. Kad smo našli takva dva pravca, tada će kut između ravnina biti baš kut između ta dva pravca. Evo, to je način kako definiramo kut između dviju ravnina. Primijetimo samo da u specijalnom slučaju, kada će taj kut biti pravi, kažemo da su ravnine okomite. Idemo na primjer 1. Nacrtajmo kocku sa standardnim oznakama. Istaknite i odredite kut između ravnine baze i ravnine AC-A1. Evo naše kocke, označili smo vrhove. Idemo uočiti presjek kocke i ravnine AC-A1. Dobro, AC, prvo dakle ravnina mora proći vrhovima A i C. Kako su A i C u istoj ravnini dole u bazi, ovo možemo odmah spojiti. Dalje, mora proći vrhom A1. Tu primijetimo da je A1 brit kocke i također možemo spojiti. Sad,
Krivo bi bilo naravno napraviti spojnicu A1C jer ona prolazi kroz kocku. Mi moramo vidjeti što je presjek kocke sa ovom ravninom. Ali nekako ovdje mislim da je dosta jasno da zamislite da se ovaj A1 pomiče lijepo paralelno po ovom bridu, da će pasti u CC1 i da presjek kocke ravninom AC-A1 je baš ovakav pravokutnik. Dobro, sad kad uopće imamo nacrtanu ravninu, što smo rekli, kako definiramo kut? Mi moramo odrediti kut između ove, znači smeđe ravnine koju smo nacrtali i ravnine baze dole ABCD. Dakle, rekli smo da ćemo prvo uočiti njihovu presječnicu. Ovdje je jasno da je pravac točkama AC presječnica smeđe ravnine i ravnine baze. Dalje, kad smo uočili presječnicu, tada u promatranim ravninama tražimo pravac okomit na presječnicu. Sad naravno da tih pravaca okomitih na presječnicu, primjerice u bazi ima beskonačno mnogo, vi možete povući pravac gdje god hoćete, ali mi hoćemo neki pametni pravac i od svih tih okomitih pravaca na AC odabrat ćemo onaj koji će proći vrhovima kocke BC. Znamo da je tu pravi kut između, jel tako? To je kut između dijagonala kocke. Evo, našli smo pravac okomit na presječnicu u ravnini baze. Sad ćemo naći pravac okomit na presječnicu smeđe ravnini i to naravno onaj koji će proći kroz ovu presječnu točkicu, samo ovdje podignemo visinu i također znamo da je ovo okomito na presječnicu i sve smo lijepo nacrtali i vidimo kut između ova dva pravca koja smo povukli. Ovdje znamo da je riječ o pravom kutu i imamo odgovor na pitanje u zadatku. Pod B, dakle ista kocka, tražimo opet kut između ravnine baze i ravnine ACB1. Pa da vidimo, AC, to opet možemo spojiti, B1 je ovdje, sad ćemo lijepo spojiti AB1 što je na ovoj ravnini pa možemo i B1C što je na ovoj desnoj ravnini pa također možemo spojiti. Dakle, opet imamo smeđi, taj presjek u ovom slučaju trokut i mi tražimo kut između te ravnine u kojoj je trokut i ravnine baze. Kako tražimo? Pa prvo uočimo presječnicu, to je opet pravac AC. Sad, u ravnini baze za početak tražimo pravac okomit na presječnicu i napravit ćemo slično kao malo prije. Uzeti od svih tih pravaca baš onaj koji je prošao vrhom B. I isto tako okomito na presječnicu povući ćemo pravac u ovoj smeđoj ravnini. Što sad vidimo? Kut između ravnine baze i ove ravnine smeđe odredit ćemo promatrajući trokut BB1S. Dobro, evo, tu smo si lijepo nacrtali, dakle, taj presjek koji bi dobili kad bi razrezali kocku ovako po dijagonali, dakle, DB, B1, D1, da se lijepo vidi. Dobro, ovaj S je sjecište dijagonala, dakle, ovo je dijagonala, sjecište dijagonala, znači ovdje je riječ o pola dijagonale, ovo je stranica kvadrata koja je a kut koji ja tražim između ove dvije crvene dužine je alfa. I kako ćemo odrediti alfa? Naravno, nego koristeći trigonometriju, tangens alfa je nasuprotna. Dakle, BB1 kroz priležeća SB, BB1 je stranica brid kocke a SB je pola dijagonale kvadrata, dakle a korena iz 2 kroz 2. I tako, nakon racionalizacije i sređivanja smo dobili da je tangens alfa jednako koren iz 2, iz čega zaključujemo da je traženi kut 54 stupnja, 44 minute i 8 sekundi. Imamo još i primjer C, opet tražimo kut između ravnine baze i ravnine ACP, pri čemu je P polovište brida BB1. Pa ćemo prvo istaknuti to polovište, evo ga, i sad idemo crtati ravninu ACP. AC mogu spojiti, AP možemo spojiti i PC možemo spojiti jer su sve to vrhovi na ovim istim ravninama. Opet, presječnice AC u ravnini baze odabirem ovaj pravac. U točki presjeka dignemo i sad lijepo vidimo da ćemo opet promatrati ovaj ovdje trokutić koji je pravokutan. Dakle,
ovo je to polovište P, ovo je S sjecište dijagonala, evo kuta beta koji ja tražim. Ono što je sad drugačije u odnosu na prethodni primjer, to je da je ovo ovdje naravno A pola, pola brida kocke i opet tangens beta je BP, odnosno A pola, kroz SB pola dijagonale i dobivamo koliki je kut beta. Primjer broj 2. Duljine bridova kvadra su 10 cm, 12 cm i 15 cm. Evo, ja sam to odmah naznačila na slici. Želimo ga presjeći ravninom koja prolazi srednjim po veličini bridom. Srednji je znači ovaj BC, odnosno dugačak 12, tako da nastali presjek bude kvadrat. Dakle, mi hoćemo ovako razrezati, ali bi htjeli da ovaj nastali presjek bude kvadrat, pa to znači da i ovo FC mora biti onda dugačko 12. Pitanje glasi koje kutove zatvara ta ravnina sa stranama kvadra. Napravili smo skicu i ovdje odmah uočavamo trokut ABE. Trokut ABE je pravokutan, hipotenuza mu je 12, dole imamo katetu od 10 cm i sad su nam važni ovi kutevi alfa i beta. Dakle, što je alfa? Alfa je kut što ga naša ravnina zatvara sa ravninom baze, dok je beta kut što ga naša ravnina zatvara sa ovom ravninom s desne strane BC C1. I jedan i drugi ćemo lagano izračunati, odnosno idemo prvo na alfu. Kosinus alfa je priležeća 10 kroz hipotenuza 12, pa evo alfa je 33 stupnja, 33 minute i 26 sekundi, a kad znamo alfu onda je beta očito 90 minus alfa i lako odgovaramo na pitanje u zadatku. I za kraj domaća zadaća, 3 zadatka. Ja vas pozdravljam i drugi put nastavljamo dalje.